Dragi vjernici, čestitajući vam svima od srca najljepši kršćanski blagdan Božić, pozdravljam vas na početku večerašnjeg 21. uprizorenja živih jaslica u našem proroštvu u koritu rijeke Suvoje. Velika je simbolika jaslica. One su scensko uprizorenje ljubavi Božije po kojoj Sin Božiji postade Sinom Čovječim. Da se Isus za nas rodi, to je za nas Božja ljubav prema nama. Vječni i svemogući Bog, izvor svega dobra i tvorac svega stvorenoga u novorođenom Isusu, radi nas postade malen i siromašan. U njemu nas Bog pohađa, pokazuje obrise svoga lica, objavljuje svoje ime i daruje nam svoju ljubav i u konačnosti daruje samoga sebe. U Isusu Bog postaje Emanuel, Bog s nama i Bog za nas, Bog svakoga od nas, ali za svakoga od nas i za sve ljude. U slici jaslica stupa svjetlo svjetsko kazalište, čitavo čovječanstvo na pozornicu na kojoj kao da doživljavaju se nebo i zemlja u liku jednostavnih bića i likova, a na nebeskome svodu pojavljuje se betlehemska zvijezda. To igra prirode koja navješta Božje čudo. Večeras nam svetu obitelj koju pozdravljam upriličit će mlada obitelj Milan, Miki i Marija i mali Roko Mašić. Tu su kraljevi koji će se pokloniti tek rođenom spasitelju. Tu su i pastiri koji će biti anđeli pozvati da se poklone tek rođenom gospodinu. Tu je i Herod koji sebično i zlobno sprema hajku na tek rođeno dijete. U svima njima i cijelom scenskom uprizorenju očituje se Božja blizina, njegova neizmjerna ljubav, njegovo čovjekoljublje bez granica. Zbog toga jaslica i ove upozorenje imaju svoju veliku simboliku i značenje. Na dobro vam došao Božić i porođenje Isusovo. Dolazi na ovaj svijet, on želi po tebi doći na ovaj svijet. Ne dođe li po tebi, kako će doći na ovaj svijet? Ne dođe li po tebi, u čemu je smisao tvojega života? Ne dođe li po tebi, tko si ti? Kad Bog dolazi na svijet, on ne pohađa uglednike, ne pohađa vladare, ne ističe se, ne zadržava se na glavnim gradskim trgovima, ne skreće pažnju na sebe, nema li za sjaj. Kad Bog dolazi na ovaj svijet, on želi ući u tvoj dan. Njemu je dostatna tvoja običnost, tvoja brzina. Njemu je dovoljan prijazan osmijeh, toplina dlana, komad kruha. Kad Bog dolazi na ovaj svijet, on ima vremena, on ima vječnost. Ali ti, kad Bog dolazi na ovaj svijet, imaš samo jedan trenutak, samo ovaj susret, samo ovu uzrhtalu ruku koja treba tvoju ruku. Samo ovo skromno srce koje želi naći dom u tvome srcu. Kad Bog dolazi na ovaj svijet, on ti se u njemu i po njemu želi darovati. Kad Bog dolazi na ovaj svijet, on je spreman proći mimo njega samo da bi došao do tebe. Ali tvoj put do Boga vodi samo kroz ovaj svijet.
Pođeš li mimo svijeta, pođeš li mimo čovjeka, prošao si mimo Boga. Kad Bog dolazi na ovaj svijet, On bez okljevanja napušta raj, da bi raj zauvijek postao dio tvoga srca, da bi tvoje srce u živote mnogih donijelo raj, da se tvoj život, da se život ovoga svijeta nimalo ne bi razlikovao od njegovoga života. U šestome mjesecu posla Bog anđela Gabriela u galilejski grad imenom Nazaret k djevici zaručenoj s mužem koji se zvao Josip iz doma Davidova, a djevica se zvala Marija. Kad se ispuni vrijeme, Bog posla anđela Gabriela k Mariji koji joj reče: Zdravo, milosti puno, Gospodin s tobom. Ne boj se, Mario, da našla si milost od Boga. Evo, začet ćeš i roditi sina i nadjenut ćeš mu ime Isus. On će biti velik i zvaće se Sin Svevišnjega. Njemu će Gospodin Bog dati prijestolj Davida, oca njegova, i kraljevat će nad domom Jakovljevim u vijeke i njegovo kraljevstvo neće biti kraja. Kako će to biti kad ja muža ne poznajem? Duh Sveti stići će na te i sila će te Svevišnjega osjetiti. Zato će to dijete i biti sveto, Sin Boži. A evo, tvoja rođakinja, Elizabeta, i ona zače sina. Da Bogu ništa nije nemoguće. Evo, službenice Gospodnje, neka mi bude po riječi tvojoj. Josip, muž Marijin pravednik, nije htio Mariju izvrgnuti sramoti, nego joj je naumio potajice napustiti. Dok je on to snovao, anđeo mu se Gospodnji ukaza u snu i reče: Josipe, sine Davidov, ne boj se uzeti k sebi Mariju, ženu svoju, što je u njoj začeto doista od Duha Svetoga. Rodit će sina, a ti ćeš mu nadjenuti ime Isus, jer će on spasiti narod svoj od grijeha njegovih.
cara Augusta. Marija i Josip iz loze Davidove uziđu iz Nazareta u Betlehem da se podvrgnu popisu stanovništva. Marija bijaše trudna. I dok su bili ondje, navršilo je se vrijeme da rodi. Neka se svi vrate u svoj grad radi popisa stanovništva. Neka se svi vrate u svoj grad radi popisa stanovništva. Cara Augusta, neka se svi vrate u svoj grad radi popisa stanovništva. Petar, iz loze Timotijeve.
Zar smo morali krenuti po ovome mrklu mraku? Milost Božja vodi nas na našem putu. Imaj vjere, Mario. Ali Josipe, ja sam umorna. Treba mi malo odmora. Vjeruj mi, Mario. Još malo pa ćemo doći u Betlehem. Tamo ćemo se odmoriti. Eno, vidim neko svjetlo. Mario, izdrži još malo. Tvoje mi riječi daju snagu. Izdržat ću. Domaćine, domaćine, dobri ljudi. Ma, ako nas budi u ovo doba? A svašta, ne daju mi mira ni po noći. Gospodi, šta želite? Šta vi uopće tražite po ovoj noći? Putnici, namirnici, moja trudna žena i ja tražimo smještaj. Po ovo doba? Pa čovječe, nema mjesta ni za nas, kamo li tamo za neke skirnice. Ajde, ajde, tražite dalje. Josipe, ja sam tako umorna i ovo dijete u mene. Marija, naći ćemo smještaj. Samo se strpi. Ima dobrih ljudi koji će nas primiti. Evo još jedne kuće. Josipe. Dobra žena. Tražim smještaj za sebe i svoju ženu koja je trudna i trebala bi roditi. Mužu! Mužu! Molim! Ovdje neki ljudi traže smještaj. Kažu da dolaze iz daleka i da mi je žena trudna. Možda i ne bi mi. Ma goni stitice svog prata. Imam ja i svoji briga i bezni. Ajde, ulazim. A možda im stvarno treba pomoć. Pa da i vedemo u kuću. Lažu! Nema mjesta ni za nas. Ajde, tražite dalje i ostavite nas na miru. Pa možda je stvarno trudno. Pa hajde ulazi u kuću. A vi i produžite dalje. Mario, izdrži još malo. Naći ćemo prenoćište, pa ćemo se odmoriti. Eno, vidim još neko svjetlo. Valjda ćemo ondje naći malo mira i mjesta za odmor. Josipe, ja ne mogu dalje. Vrijeme je. A nešto mi govori da će ovoj kući biti mjesta za nas. Dobra večer, domaćine. Dobra večer. Šta trebate? Tražim smještaj za sebe i ženu koja treba roditi. Smještaj? Smještaj u ovo doba noći? A čovječe, Boži, a grad je pun skitnica zbog ovoga popisa stanovništva. Nigdje vi nećete naći smještaj, moj prijatelj. Ljudi se boje, ne znam, ja vam ne mogu pomoći. Jedino da pokušate tu gore poviše na uzvisini kod ovih pastira, možda nađete neko mjesto. Ja vam, nažalost, ne mogu pomoći. Laku noć. Laku noć i hvala. Laku. I nitko ih nije htio primiti. Svi su ih odbili, a onda nisu ni znali koga zapravo odbijaju. Marija u Josipu vidi zaštitu, a on je ohrabruje riječima.
Mario, ti si u milosti Božjoj. Izabrana si i blagoslovljena od svih drugih žena. Svemogući koji je stvorio nebo i zemlju, učinio je da začneš dijete. Bog je s nama upravo sada. Osjećaš li kako je s nama, kako nas prati putem putovanja? Da, Josipe. Osjećam Božju prisutnost i to mi daje snagu. Mario, On će nas štititi dalje. Budi sigurna. Znam da hoće, Josipe. Sad se osjećam bolje. Dobro. Dobri čovječe, možete li nam pomoći? Moja je žena pred porodom. Ne mogu se ja baviti ovim skiticama. Imam ja i svoga postaviti ko glavi. Slugo, dođi ovam. A daj odvedi gore ove ljude da se smjesti. Ti stranci. Pa samo pravi je nevoj. Evo Mario, naš smo prenoćište. Biće nam svima toplo.
pod zvijezdanim nebom pastiri su čuvali svoja stada. Anđeo im Gospodnji pristupi i slava ih Gospodnja obasija. Silno se prestrašiš, ali anđeo im reče: se pastiri, dobri ljudi. Ja sam anđeo i glas Boži. Odakle dolazi ovaj glas? Mene je strah. Ali odakle dolazi ovaj glas na me? Ne bojte se. Evo, javljam vam radosnu vijest za sav narod. Danas vam se u Davidovom gradu rodio spasitelj, Krist Gospodin. Daj voda, otkrije nam van, šta da tajnu šta.
Isus rodio u Betlehemu judejskom, u dane Heroda kralja, mudraci se s istoka pojaviše u Jeruzalemu. Thank you.
nema drugog kralja osim mene. Ali mi smo vidjeli veliku zvijezdu novoga kralja. Idite, pratite tu zvijezdu. I kada nađete, javite mi da mi se ima pokloni. Djetetu, izručivši darove, mudraci su se spremali za povratak u svoju zemlju.
misleći na Herodove riječi i pitajući se hoće li ga obavijestiti o svom doživljaju, ugledaju anđela koji im reče: Nemojte se vraćati Herodu, on se neka ne pokloniti nego nauditi djetetu. Idite drugim putem u zemlju svoju. Thank you.
dobri ljudi, radujte se, jer Božić nam je u srcu sve. Svima na svijetu kraljestvo Božje daje nam dijete šte. Jer svima na svijetu kraljestvo Božje daje nam dijete šte. Thank you.
Proložac je bio uvijek prepoznatljiv svojim znamenitostima. Ovdje mostom Šrampovim, Suvojom, zatim Turskom kulom, Blatom i Manastirom. A rekao bi, večeras je prepoznatljiv po Betlehemu i to 21. godinu zaredom svake godine se održalo ovo veliko slavlje. Zato na kraju, kao župnik moram reći hvala za trud i muku svima onima koji su danas za ovo učinili sve od sebe. A to je u prvom redu, zahvaljujem kulturno-umjetničkom društvu Proložac na čelu s Milanom Mašićem Pulbalom i njegovom ekipom, pogotovo tehničkom. Posebno hvala Betlehemskoj obitelji koji su ove godine predstavljali Milan, Marija i Roko Mašić, a mali je Roko četvrto dijete u obitelji Mašić. Želim vam da u svakidašnjem životu budete poput ove svete obitelji koju ste predstavljali. A večeras u 21 sat bit će prikazana na TV Jadranu prošlogodišnje Žive Jaslice. Mir i dobro!